Dobar dan, dragi moji. Dobro mi došli u ovaj jedan baš poseban video. Prvi put vam se javljam kao 33-godišnjakinja i zapravo će i tema ovog videa biti vezana za rođendane, odnosno za značenje rođendana u našem životu. I s obzirom da sam prije 2 dana slavila svoj 33. rođendan, 25.9., prvenstveno vam se želim zahvaliti na predivnim željama i čestitkama koje ste mi uputili i želim se zahvaliti ne samo na čestitkama, nego na svakodnevnim porukama i interakciji koju imamo posvuda na društvenim mrežama, na Instagramu, na Facebooku i prvenstveno ovdje na YouTubeu gdje sam svaki put sve sretnija i sve ponosnija kad vidim koliko sve slobodnije dijelite svoje ispovijesti, dijelite svoja iskustva, dijelite svoje pobjede, ne samo izazove i teške situacije, nego dijelite svoje pobjede i samim time dajete nadu i motivaciju onima koji su se tek pridružili našoj zajednici, onima koji su možda slučajno naišli na neki od mog videa i onda ih je baš vaš komentar, vaša priča ili vaše pitanje koje se možda oni nisu usudili pitati, dalo osjećaj povezanosti i taj osjećaj zajedništva kojem ja zapravo težim i koja je cijela svrha ovog ovdje što radim. Tako da hvala u ime rođendana i tog još jednog kruga oko sunca, baš koristim ovu mogućnost da se još jednom zahvalim zaista na svakom jednom doprinosu i interakciji. A zašto sam se odlučila danas govoriti na temu rođendana? Zato jer sam sama došla do mnogih novih spoznaja vezano za rođendane, gdje sam zapravo uočila razliku mog poimanja rođendana. Šta je za mene rođendan značio ranije, kroz djetinjstvo, kako sam odgajana, kako sam običavala slaviti rođendane, s kim sam običavala slaviti ih, na koje načine, šta mi je bilo u glavnom fokusu, kao u smislu rođendan je bio asocijacija na šta. I ono što sam primijetila, i zapravo ovo kako govorim, poanta ovog videa je da sami uzmete vrijeme za sebe i da sami sebe pitate šta za mene znači moj rođendan. Recimo, znate da puno ljudi skriva rođendan. Pogotovo ne znam koji rade u firmama ili tako negdje, kao ono kao šuti, nemoj sad svima govoriti da mi je rođendan ili tako nešto. Dok neki drugi onako tjedan dana unaprijed ili mjesec dana unaprijed najavljuju, dočekuju, slave, pripremaju i tako dalje. Tako da je zanimljiva ta raznolikost poimanja ljudi rođendana, kao tog dana na koji obilježavamo ono obljetnicu našeg rođenja. I zapravo, evo mogu reći da sam prije, dakle uvijek sam volila rođendane, nisam nikad imala problem ono u smislu da sam imala nešto negativno vezano za taj datum, u smislu da sam se sramila ili da sam se htjela povući na taj dan ili da sam htjela ono biti sama. Dapače, uvijek sam ih slavila, uvijek je to bilo vezano za izlazak, za muziku, ako nije izlazak van negdje, onda je bila fešta ono, u nekom kućnom ambijentu ili u nekom iznajmljenom prostoru. Dakle, mogu reći da sam kroz život zaista ono slavila rođendane i planirala. I ne samo svoj, nego zapravo isti je bio recept i za, ne znam, rođendan mame, tate, brata, pa muža, pa i naše djece. Dakle, jednostavno je bilo da ono, rođendani su dani u godini kada je cijeli dan posvećen gostima, ono, svim mogućim sljedovima, jela, pića, muzika po cijele dane i zaista smo uživali. Dakle, nismo radili to radi reda, zaista smo uživali zato jer i muž i ja obožavamo muziku, obožavamo
se družiti i uvijek smo nekako baš htjeli biti domaćini i sve što ide uz to. No, povezanost, to je zapravo to novo u mom poimanju, sada sam shvatila da rođendan je za mene bio onako zemaljska stvar, da tako kažem. Jer znate koji me duže pratite da kako se ja razvijam, da tako zapravo i ovaj kanal evoluira i da s obzirom da uvijek s vama iskreno u videima dijelim svoje procese, svoje perspektive, svoje promjene, jel, u razmišljanju, u mindsetu, u pogledu na svijet, da se zapravo tako mijenja i način na koji dijelim s vama stvari, na koji shvaćam i objašnjavam, jel tako, određene životne pojave, fenomene, navike, jel tako, jel rođendan je zapravo navika da obilježavamo nešto, to je naučeno. I ono što sam primijetila baš za ovaj rođendan je da u prošlosti nisam rođendan doživljavala kao nešto moje, nego kao nešto što dijelim sa drugima. Dakle, rođendan je ono dan za izlazak, kao nova godina. Razumijete kao. A ove godine, naravno to se dešava u kontrastu, kada je nešto kontrastno, kada je različito od onog što je bilo, onda tek možemo reći, aha, stvarno, pa sad kad osjećam ovo, sad vidim da tog nije postojalo ranije. A ove godine sam imala baš snažnu potrebu unutar sebe koja je kao da se gradila, kako su se tjedni i dani približavali prema tom datumu rođenja, kao da sam osjećala u sebi poziv da, kako bi rekla, kao da radim krug, ono sad sjetila Formule 1, ono kad radi, ne znam, onih 300 krugova koliko, kao ono, približava se tom finish line, no? Zapravo taj finish line je zapravo početak novog kruga i bitan je, i taj finish line i start line istovremeno. I kao da je on bitan za mene, kao da sam nekako osjećala u sebi snažnost da taj rođendan prvenstveno proslavim sa sobom. I kad kažem proslavim, to za mene više nije imalo značenje slavlja u ovom, kažem, zemaljskom smislu. Ono, mogu čak reći 3D smislu, iako ne u negativnom kontekstu, nego više da naglasim da nisam imala toliko potrebu za fizičkim aspektima slavlja, u smislu, ok, imala sam svjećice, imala sam tort, imala sam ta neka obilježja, ono, tradicionalna koja smo navikli i koja zapravo, onako, mene raduju. Ali nije mi bilo primarno to. Primarno mi je bilo da ja Romana kao duša, proslavim u smislu namjere, u smislu posvećenog vremena, sama sa sobom, sa svojim tijelom, sa svojim umom, egom, unutarnjim djetetom, sa svim aspektima sebe koje sam osvijestila s godinama da imam. Dakle, nisam ono Romana koja evo slavi sad još jednu godinu življenja na zemlji, nego da doslovno taj dan proslavim sama sa sobom u svom procesu, u smislu tišine, u smislu ono kako zovemo običnim danima, to u smislu rada na sebi, ali ne kao da radim da budem bolja ili da kao da radim s namjerom da nešto promijenim, nego kao da posvetim vrijeme za rad sa sobom, da se pozabavim sobom, da proslavim sa svim aspektima sebe taj 33. rođendan. I baš me zanima kako vam to zvuči i vrlo rado bih htjela da podijelite sa mnom u komentarima da li vam je ovo što govorim nešto sasvim prirodno, što ste i sami iskusili, da ste osjetili tu potrebu da, bez obzira da li imate slavlja, puno ljudi ili nemate, da li ste osjetili taj odvojeni moment, tu potrebu da sami sa sobom proslavite kao
kao unutarnje slavlje, razumijete, ne ovo vanjsko, fizičko, nego kao energetsko, misaono, emocionalno, da unutra sami sa sobom proslavite. I naravno to kad sam osjetila kako ta potreba je doslovno kao da mi je bilo okej, ovo će sve biti, bit će torta, bit će ovo, bit će ono, kao sve kako je bilo do sada, ali itekako će biti taj jedan trenutak, to jest ne trenutak, kad kažem trenutak, zapravo mislim na jedan vremenski period od par sati, jer ja volim provoditi dosta vremena u tom unutarnjem svijetu, spajajući svoje unutarnje dijelove i dozvoljavajući im tu slobodu da se onako svi dijelovi mene izraze. I viša svijest, i ego, i unutarnje dijete, i tako, svi ti aspekti koji čine nas kao čarobna bića koja jesmo. I kako sam osjećala tu potrebu, tako mi se naravno pojavilo ono, a zašto mi je to bitno? Kako to sad, da odjednom ta potreba? Kao da je dobivalo na težini, u smislu, više ovo slavlje, ta torta, puhanje svjetica i to, ne da nije bitno, ali više nije primarno. U smislu, smatrala bi da sam propustila proslaviti rođendan ako sebi ne dozvolim ovo vrijeme za sebe. I tu je bilo mnogo simbolike. Ovo je zapravo jedan vrlo personalizirani video gdje onako potpuno otvoreno s vama dijelim svoju osobnu simboliku, osobne procese, specifično za ovaj rođendan. Dakle, 33. Vi znate da brojevi nose svoju vibraciju, svoj energetski kod, i da nose svoju frekvenciju i da naravno utječu. Dakle, numerologija je zapravo znanost, proučavanje brojeva i njihovih energetskih vrijednosti i utjecaja na živa bića, je li tako? I taj broj 33, inače, naročito ako ste čitali Teslu ili proučavali Teslin rad ili barem njegove citate, što nije teško na internetu ovih dana, zapravo je izazov ne naići na njegove citate. Dakle, on je uvijek govorio da su 3, 6 i 9 osnovni brojevi univerzuma i da zapravo kompletan univerzum možemo razumjeti kada ga gledamo kroz brojeve, odnosno kroz frekvenciju i vibraciju, kroz energiju, jel' tako? I s obzirom da i sama, kako širim svijest o tome i znanje o tome, tako osjećam veću povezanost sa tim brojevima i kao da dobivam više iz te simbolike, evo tako mogu reći. To je zapravo sa svim stvarima u životu. Što se više nečemu posvetimo, izučavanju nečeg, proučavanju, razumijevanju, više dobivamo natrag u smislu spoznaje i u smislu korištenja toga, jel tako? Kao da ovladamo nekim znanjem i onda dobivamo više te energije za sebe, jel? Koju onda umijemo koristiti. Dakle, taj 33. rođendan, znači on daje broj 6, a broj 6 je simbol ljubavi. Ali ne samo ljubavi, nego bezuvjetne ljubavi. I inače, ako ćemo povezati sa energetskim centrima, čakrama u našem tijelu, šesta čakra je ova čakra koju nazivamo treće oko, odnosno ona se nalazi na mjestu gdje se nalazi pinealna žlijezda i ona je vezana za našu intuiciju u smislu balansa između racija i intuicije, između logičkog razmišljanja i onog šestog čula, je li tako kako zovemo? I to je ono kad znamo stvari, kad znamo istinu, svoju unutarnju istinu, je li tako? I kad smo oslobođeni iluzije, dakle, obično kada je ta šesta čakra zablokirana, tada ne vidimo dalje od 3D aspekta. Tada mislimo da ono, rodili smo se da bi živjeli patnju, radili, probudili se, navečer zaspali i tako dok ne odzvoni sat i čao, gotovo, je li tako? Kad
kada je šesta čakra zablokirana ili neaktivna, odnosno ta pinealna žljezda kada je u neprotočnom stanju ili kada je kalcificirana, tada je doslovno ne vidimo dalje od materije, razumijete? Znači, to je ono kad ljudi kažu vjerujem u ono što vidim. To vam je to. To je pokazatelj da šesta čakra ono, neprotočna. Recimo, tko ima problem sa maštanjem, sa vizualizacijom, to su sve znakovi da ima prostora za ekspanziju, za proširenje tog energetskog centra, kako bi više energije proticalo kroz taj dio i kako bi zapravo omogućili sebi tu prirodnu sposobnost maštanja. Ali tako, Einstein je govorio da je glavna moć ljudi sposobnost maštanja, odnosno mašta je vizualizacija, jel tako? Kada zaklopljenih očiju prekinemo vizualni kontakt sa fizičkim svijetom, sa materijom i zapravo u potpunosti imamo sposobnost imati jasnu viziju stvari koje fizički još nisu prisutne, jel tako? Tako se dešava proces kreiranja, jel tako? Zamislite umjetnika, on vidi svoje djelo gotovo u svom umu, jel tako, u ovom predjelu, u svom unutarnjem projektoru, kinodvorani. I onda se ta vizualizacijom i emocijom koja se pridoda, tako zapravo ide proces kreiranja gdje se materializira u fizičkoj realnosti. I onda kažemo, evo sad je opipljivo, sad je tu. Ali nastaje ovdje, jel tako? No dobro, sad sam otišla dalje nego što sam mislila. Zapravo sam htjela reći da taj broj 3-3 za mene ima ogromnu, mislim i dalje ima, zapravo sad se tek to ono raspakirava ta simbolika. Svaki dan kako puštam sve više da zaista dam trajno značenje rođendanu, da dozvoljavam da mi se ti simboli iz dana u dan pojedinačno raspakiravaju za svaki dan, da mi budu vodstvo, razumijete. I dakle, ta šestica je bezuvjetna ljubav, gdje je za mene to došlo kao poruka da je moja glavna tema, dakle, kada bi trebali staviti temu za nadolazeću godinu, dakle, od 33. rođendana, do sljedeće godine, dakle sljedećih 365 dana, kada bi trebala staviti ono naslov poglavlja, tog životnog poglavlja, jer jedna godina je zapravo jedno životno poglavlje ili jedan svezak sa puno poglavlja manjih. I tu sam spoznala da je moja tema za ovu godinu bezuvjetna ljubav. I šta sad sve znači ta bezuvjetna ljubav? Ona prvenstveno znači bezuvjetno znači neuvjetovano, znači da nije kondicionirano, da nije ono ja volim ako ili ja volim kada, jel? To su uvjeti, kao ja volim sebe kada meditiram, ja volim sebe kada pružim sebi njegu, ili ja volim svoju djecu ako me slušaju, ili tako nešto. Dakle, to je uvjet, to nije bezuvjetna ljubav, to je uvjetovana ljubav. Odnosno, možemo čak staviti pod znak upitnika da li je ljubav, jel tako? Zapravo je trženje, jel tako? Ti meni ovo, ja tebi ljubav. Onda baš i nije u skladu s definicijom ljubavi. I to sam nekako osjetila da je baš moja tema, u smislu da na jednoj potpuno novoj razini integriram u svoj život, u svim svojim životnim poljima, a naročito prema sebi, jer od tuda kreće, jel? Što sam sposobnija sebe bezuvjetno voljeti. Dakle, ne ono voljet ću sebe više kada postignem to i to, ili ako uspijem to napraviti, tada će moja ljubav prema meni biti bezuvjetna. To su sve uvjeti. Bezuvjetna je ljubav, ja volim sebe. Ja volim sebe zato jer ja to jesam. Ja jesam ljubav. Ja, ako sam to što jesam, onda ja ne mogu činiti ništa drugo osim onoga što jesam, razumijete? Tako da mi zapravo svi jesmo ljubav,
ali proces bivanja i svjesnog življenja bezuvjetne ljubavi je da osvijestimo sve ono što nije ljubav u našem životu, sva ponašanja koja ne odražavaju tu bezuvjetnu ljubav, sve misli kritične, nepovjerljive, sumnjive, svi ti aspekti zapravo su ono što ljubav nije, odnosno ono što blokira protočnu energiju ljubavi, tako mogu reći. Ako ćemo reći da je Bog ili izvor ili univerzum ili izvor energije, izvor sveg živog u ovom svijetu, to je ljubav, jel tako, koja teče i mi kao bića ovog univerzuma zapravo naš posao, taj rad na sebi koji činimo je da odblokiravamo, da otvaramo sve te začepljene kanale energetske u svom biću kako bi omogućili prohodan protok energije ljubavi koja je i onako dio ono od čega smo sastavljeni, samo je potrebno ukloniti prepreke koje smo nagomilali kroz život. I tu sam osjetila veliko uzbuđenje i blagoslov u smislu kad sam pomislila, ajme, to je tema za ovu godinu, kako će biti fantastično sa svakim novim danom u kojem ću u fizičkoj interakciji, u svakodnevnim situacijama uspjeti integrirati taj naslov, tu temu, tu spoznaju, tu namjeru, dakle u svakom telefonskom razgovoru koji ću imati, ako ću uspjeti biti za zrno više bezuvjetna, da ljubav koju emitiram za vrijeme tog razgovora da bude za zrno više neuvjetovana od dosadašnje, da u razgovoru sa svojom djecom, naročito u onim teškim izazovnim trenucima, kada zablokiramo sve svoje, da kažem, kreativne i energetske kanale, gdje uđemo u otpor, gdje uđemo u one neslužeće obrasce. Dakle, svaka ta situacija u kojoj uspijem za minutu, dvije, za trenutak, dva, biti svjesnija, sjetit se, ej, pa ti si bezuvjetna ljubav, ti to jesi. Dakle, ne moraš ti pružati nešto što nisi, ti trebaš samo pružiti ono što već jesi. Dakle, sad zamislite kroz godinu dana svaki jedan trenutak koji uspijem to fizički integrirati, tu svijest, koliki napredak će biti do sljedećeg rođendana, koliko oslobođenija ću biti, koliko ću doprinijeti više sebi kao biću, kao duši koja se razvija, koliko ću doprinijeti ljudima, odnosno dušama, ko-kreatorima oko sebe, gdje će im zapravo služiti primjerom i omogućavati da svojom bezuvjetnošću njima stvara manje otpore, odnosno manje trigere, kako bi se i oni lakše sjetili da su bezuvjetna ljubav i da su sigurni da bezuvjetno daju i bivaju ono što već jesu. Razumijete? I onda još jedna simbolika. Čula sam moju Jadranku, vjerujem da dosta vas prati Jadranku Petrović. Sjećam se da sam prvi put čula od nje prošle godine kad je slavila svoj 33. rođendan, pa kada je rekla sada sam u Isusovim godinama. Prema Bibliji, prema zapisima, rečeno je da je Isus umro, odnosno uskrsnuo sa svoje 33 godine. I to je recimo jedna simbolika koju sam također osjetila, odnosno osjećala i sad je onako na kulminaciji, da je ovo zaista točka u mom životu gdje sam doživjela jedno novo uskrsnuće, odnosno da se desila jedna nova smrt u mom biću kao smrt određenih identiteta, da su
određeni identiteti, sad ću baš onako snažnom terminologijom se poslužiti, ali da sam ih razapela, da sam ih zaista ono identiteti koji mi nisu služili, koji su prošli ono svoj križni put, koji više jednostavno ne pripadaju ovoj verziji meni koja sam danas, dakle služili su mi u prošlosti, ali više nisu potrebni da budu tu u tom obliku, da sam ih doslovno sahranila i da je to dovelo do tog duhovnog uskrsnuća ili ono kako kažemo ponovno sam se rodila, zaista se ponovno rodila ta jedna za zrno više slobodnija verzija mene. I možda sam i skromna, možda nije za zrno više, možda ono za cijelu pogaču više. Jer sam zaista prošla kroz snažne procese i kad kažem te snažne procese, naročito vi koji radite na sebi, to ne znači da sam ja ovako sjedila i onako ko grčki mislilac sjedila i razmišljala. Dakle, to su bili procesi spoznavanja, osvještavanja trauma, osvještavanja mojih nekorisnih, neslužećih obrazaca prema sebi, prema drugima, ponašanja i navike koji više nisu ne da nisu skladni sa onom verzijom sebe koju težim, koju želim ostvariti, koju želim utjelovit, manifestirati, već naprosto više nisu ono. Sada iz ove pozicije se čudim, ajme, to je toliko toksično bilo. Ti aspekti mene su bili toliko toksični, ta neka uvjerenja koja sam imala su bila toliko nepodržavajuća, toliko su bila kamen spoticanja u mom osobnom razvoju, gdje zapravo sad ta bezuvjetna ljubav uskače da ne osuđujem te prethodne verzije sebe koje više ne služe, nego da ih volim, jer su one itekako bile nužne, bitne, korisne u prethodnim sadašnjim trenucima, je li tako? Gdje možda današnje verzije uopće se ne bi mogla povezivati sa njima u ranijim stanjima svijesti. Jednostavno, znate ono, u prvom osnovne ne možemo shvatiti matematiku iz četvrtog srednje. U prvom osnovne shvaćamo one stvari koje su za prvi osnovne. Tako isto te razine svijesti, današnje moje perspektive, današnji pogledi na svijet, za onu verziju mene od prije 5 godina, to bi bila znanstvena fantastika. Dakle, da sam ona ja od prije 5 godina slušala sebe danas, ja bih rekla, Bože dragi, ova živi na Marsu, čemu ova priča gluposti neke. Naprosto nisam bila sposobna to shvatiti tada. Tako da je svaki korak, svaki trenutak, svako iskustvo, svako stanje svijesti prethodno na kojem smo bili je bila nužna stepenica za ovo danas, je li tako? Zato nema krivih odluka, nema propuštenih prilika, ne postoji ništa od toga. Sve je bilo dio iskustva koje nas je korak po korak dovelo do ovog tko smo danas. Dakle, do ove razine svijesti na kojoj smo danas sposobni razumijevati sebe, svijet oko sebe. I još simbolika, dakle osim ovih trojčica lijepih trojčica, što je zapravo tri, to je u kršćanskoj simbolici je sin, otac, duh sveti, je li tako? Gdje ja zapravo, moja simbolika svetog trojstva je um, tijelo, duh, je li tako? Ili kad gledamo misli, emocije, ponašanje, jel tako? Dakle, to su ta tri aspekta se to kako kažemo sveto trojstvo u puno stvari možemo pronaći povezanost između tri ključna ono da kažemo stupa koji drže, jel? Ili ne znam kad kažemo ljubav, novac, zdravlje, jel tako? Dakle, puno stvari u životu možemo svesti na tri glavne značajke. A meni je pojačana simbolika, dakle 3-3, dakle dupli značaj. Mislim sad da ne ulazim u svetu geometriju, to bi tek trajao video dugo. No, ono što sam još htjela reći je zašto mi se promijenila ta percepcija rođendana.
odnosno zašto ranije nisam mogla mogla doživljavati svoj rođendan na taj način, zato je ranijih godina, da kažem prije 10 godina, ja sebe nisam prvenstveno doživljavala kao dušu, nego kao čovjeka, kao ono, kako kažemo, ne kosti koža, nego ono, meso, jel, krv i meso, jel tako, da sam ono, ljudsko biće, materija. Dakle, prvenstveno sam se kao takva osjećala, poistovjećivala sam se sa svojim rodom, spolom, izgledom, dakle sve ono što je zapravo, što su aspekti 3D, jel tako, dimenzije. I ovaj, kada sam naučila da sam, kada sam, ili da kažem sjetila se, nisam naučila, nego kada sam se podsjetila, kada sam maknula tu iluziju, ili kako se sad koriste taj izraz matrix, kada sam probila taj matrix koji sam živjela, kada sam shvatila da postoji svijet izvan matrixa, da je matrix zapravo jedan jako ono, ma 1% je previše reći, ono 0,00001% je taj matrix, ta percepcija svijeta koju naučimo živjeti, a onda kad probijemo to, onda shvatimo koje prostranstvo još postoji. I onda kada sam se sjetila da sam ja zapravo duša prvenstveno, kad me neko pita kako se ja predstavljam, zato ono kad vas pita kako bi se predstavili kada ne biste rekli svoje ime, titulu, spol, nacionalnost i tako dalje. Dakle, sve te zemaljske aspekte koje zapravo nam prišiju roditelji, jel, kad se rodimo na mjesto gdje se rodimo, onda smo duša, jel tako, duša smo. I kada sam ja sebe počela poimati kao dušu, kad sam shvatila, pa ja zaista jesam duša, zato jer evo, ne znam, sad se prezivam Romana Makše, kao to je moje ime, ali to nije bilo oduvijek moje ime. Zapravo, kad se rodimo, ovaj, zakonski rok je ono mjesec dana da možeš biti bez imena dok roditelji ne upišu ovu maticu rođenih. Tako da mi zaista ovaj, rodimo se bez imena. Bez svega onog što nam zapišu, one knjižice osobne i tako dalje. I onda kada sam na svim razinama svog bića zaista sebe prvenstveno počela shvaćati kao dušu, tada sam počela sve lakše napraviti tu odvojenost, tu ego povezanost sa ljudima, gdje smo zapravo u ovisničkim obrascima, u ovisničkim odnosima. Što ja kažem, prvo moramo presjeći ego veze između ljudi, svako se konektirati iz pozicije duše sa izvorom, sa Bogom, sa univerzumom, i onda se više ne spajamo ovako međusobno, nego preko izvora. I onda to ono jedinstvo zapravo koje postižemo, kojem težimo. I iz toga je ono, svi smo jedno, svi smo braća i sestre, sa tog energetskog aspekta, zato jer sve duše su potekle iz istog izvora, jel tako? Istina mi je čača sa ima. Energetski čača. Ili mater, da. Odnosno, dva su aspekta, jedno i drugo. E, i onda, kada sam se podsjetila da sam ja kao duša, kao prvo da ovo nije moj jedan jedini život, da sam odživjela ono, milijune i milijarde godina već u ovom postojanju, u ovom univerzumu, da sam odživjela mnoge živote posvuda, pa i na zemlji, i da je ovo jedan u nizu mojih zemaljskih života u kojem sam se inkarnirala, u kojem sam došla po novo životno iskustvo, po specifično iskustvo, po ispunjenje specifične misije kojom omogućujem razvoj svoje duše na višu razinu svijesti, ono, napredak u višu dimenziju, a samim time i razvoj kolektiva, jel tako, kolektivne svijesti, odnosno svaka duša koja napreduje, samim time raste, znači širi se kolektivna svijest, i tako utječemo i na lakši i brži rast i napredak, razvoj
drugih duša, jer smo svi povezani. Tako, nemoguće je da jedan napreduje, a da sa kolektivnog aspekta da se u drugima ne odrazi taj napredak, jel tako? I tada sam počela slaviti, u smislu počela sam baš odavati počast kao čovječe, ja kao duša dok se nisam utjelovila u tijelo, u trbuhu moje mame, ove mame u ovom životu, u ovom tijelu, ja sam odabrala kao duša vrijeme u koje ću se utjeloviti, odabrala sam tijelo, odabrala sam roditelje, odabrala sam mjesto, ono, planetu Zemlju, dio univerzum, planetu Zemlju, odabrala sam Zemlju, dakle, tlo, područje, ono energetsko područje na koje želim se kao duša utjeloviti i razvijati. I to je trenutak zapravo koji sam shvatila da je vrijedan slavljenja, jer svake godine kada je rođendan, ja zapravo slavim svoju odluku sa aspekta duše da izabere voljno utjelovit se, proživljavati sva potrebna životna iskustva u svrhu provođenja ove životne misije, služenja sebi, svom razvoju i kolektivu, jel tako, ljudima oko sebe. I to je zapravo ono što sam htjela podijeliti s vama, da jesam imala ovaj, da kažem, ovaj slavljenički ročkas sa balonima, svjećicama i pjevali smo happy birthday i to sve. Nazdravili i tako dalje, no ovo je prvi rođendan, prvi put u svojih 33 godine da sam proslavila na razini duše obljetnicu izbora dolaska u ovaj život, na ovaj svijet, da budem ovo što jesam i da budem sve ono još što ću biti u narednim godinama. Tako da je to za mene jedna vrlo lijepa spoznaja, vrlo duboka, vrlo inspirativna, vrlo motivirajuća, gdje zapravo sa uzbuđenjem se radujem svakom sljedećem rođendanu, gdje ću doslovno moći vidjeti unutarnjim okom, osjetiti što se sve u mom životnom iskustvu, mentalno, emocionalno, fizičkim, dogodilo. Šta sam sve iskusila, na koje sve načine sam doprinjela svom osobnom razvoju i time podržala ljude oko sebe, kolektiv oko sebe, čovječanstvo, na kraju krajeva i kompletan univerzum. Tako. I zanima me, da li ste vi kad razmišljali na takav način, kako vam zvuči sve ovo? Da li rezonirate s tim? Recimo, meni donosi mir, puno radosti i mira. Znate da se i moja radionica zove radosti i mir. I to sam isto zapravo usidrila sa svojim inicijalima Romana Makše, Roma, radosti i mir, što su moje vrhovne vrijednosti uz slobodu, uz istinu. Zaista mi je bitno da sve što radim u životu, svako iskustvo koje imam, da, to ne znači da sva iskustva će biti radosna i mirna, ali da, odnosno nego, da ja imam sposobnost iz njih izaći radosna i mirna. Da imam sposobnost izabrati biti radosna i mirna, zato jer ja jesam radost, ja jesam mir. I sad sam se zapravo sjetila, kad sam to rekla, ja jesam radost, ja jesam mir, da me cijeli taj moj rođendanski proces baš onako nekako, kao da sam kompaktnija na tim svojim svim razinama bića, puno inspiracije je došlo, puno kreativne energije
I bila sam inspirirana da snimim jednu meditaciju, odnosno, da, meditaciju slash afirmacije za, kako sam to nazvala, za harmonične međuljudske odnose i osjećanje bezuvjetne ljubavi. Gdje sam zapravo u svom procesu rada sama sa sobom, doslovno sam sebi pisala stvari koje su meni bitne, mom umu, da ga na što korisniji način reprogramiram, da instaliram u sebe uvjerenja koje će mi pomoći podržati me u izazovnim svakodnevnim situacijama, da se što lakše sjetim da sam bezuvjetna ljubav, da se što češće podsjetim izabrati ponašanja, riječi, misli koje u sebi sadrže namjeru i energiju, vibraciju bezuvjetne ljubavi, da moja ponašanja reflektiraju ljubav bez obzira na ponašanja drugih u mom okruženju. Razumijete da moje ponašanje koje je prepuno ljubavi ne ovisi o tome da li osoba preko puta zaslužila najbolju verziju mene ili nije, ili da li sam ja zaslužila pohvalu od same sebe, ili moram napraviti nešto više da bi ono zaslužila pohvalu. Razumijete? Tako da sam doslovno, kada sam završila svoj osobni proces, onako sam ostala, Isus, ovo će biti toliko vrijedno da uobličim u audio zapisu snimljeni video i da ljudima koji se nalaze također na ovoj točki osobnog razvoja, duhovnog razvoja, da ne zadržim taj proces onako sebično samo za sebe, da stoji u mom notesu, nego da ga snimim za vas, znači i za sebe, ali i za sve nas, da ga možemo slušati ono over and over and over, da ga slušamo svakodnevno. Mislim da traje 20-ak minuta, čak i manje, možda 17 minuta čini mi se, gdje se podsjećamo, gdje nas zapravo uvede u taj jedan miran, u onaj miran centar kojeg svatko od nas ima, gdje osjećamo da sve u redu, da smo sigurni biti ono tko jesmo, da smo sigurni voljeti, biti voljeni, bez ograničenja davati svoju ljubav, da nije štetno biti potpuna ljubav, da se ne trebamo ono suzdržavati i tako dalje, da vjerujemo da su i drugi ljubav bez obzira na njihova ponašanja, zato jer skinuti iluziju sa trećeg oka znači vidjeti ljude kao duše, vidjeti ljude kao njihov, vidjeti njihov izvorni kod, vidjeti, kako se ono, past their traumas. Dakle, da vidimo dalje od njihovih vanjskih oklopa koji su izgrađeni kroz godine uslijed proživljenih neugodnih životnih iskustava, trauma, sve ono na što su se opekli u životu, pa su razvili određena ponašanja, određene osobnosti, karaktere, jel tako, iza kojih se štite, ono što kažemo maske, jel tako. Tako da to je isto sposobnost kada širimo svoj rad svog šestog centra, svoje pinealne žlijezde, dakle kada je ona ono, u punom potencijalu, tada zaista imamo sposobnost i mogućnost da ljude vidimo zaista ono kakvi jesu, da čujemo iza njihovih rečenica, čak i kad kažu možda neku prostotu, uvredu ili nešto, mi zapravo uspijemo ono čitati između redaka. Čujemo ono što nisu izrekli, osjećamo ono što osjećaju bez da to pokazuju i to je naša prirodna sposobnost. Recimo, ja kada sam u identitetu coacha, kad radim sa svojim klijentima, tada osjećam da najlakše postižem to stanje, to bezuvjetno stanje gdje nisam uvjetovana odnosom klijenta, nego sam baš nekako u najčišćem obliku tu za čut ono što nije rečeno, za osjetiti ono što nije još spreman podijeliti, ali osjetim to polje, osjetim dušu
te osobe. I zato vam i u mailovima napišem ono kao klijenti, ali slash duše, jer ono klijenti mi je tako zemaljski izraz, ono duše kao ono jarani smo iz raznih svjetova, pa smo si došli ovdje malo pomoć u ovom životu. I eto, dragi moji, baš sam zahvalna da sam mogla sve ove svoje procese i spoznaje podijeliti s vama. Nekako i da obilježim, da proslavim i na ovaj način sa vama svoju novu obljetnicu duše. Baš sam zahvalna što sam izabrala doći u ovaj život, biti ovo tko jesam, povezivati se s vama na način na koji sam željela. I zahvalna sam za sva iskustva, pa naročito na ona neugodna. Mislim, sjetite se mojih prvih videa, pogledajte ih. Kada me anksioznost i kada su najteže životne situacije me dovele do toga da umjesto onog mainstream puta ipak se usudim, skupim hrabrost i kažem ok, idem ja ovim alternativnim putem, idem ja svojim putem, idem onim putem koji nije utaban, zato jer osjećam da me tamo vuče. A ovaj tu koji je utaban, tu sam jako anksiozna. Tu sve je poznato, a ništa mi ne pruža ovaj radost, sigurnost i uzbuđenje. Tako da idem ja onom kao tamnom stazom, ali ja sam svjetlo, jel? Pa ja osvjetljavam onda taj svoj put. I tako vi to činite svatko individualno za sebe, a onda i kolektivno svi to činimo zajedno. Tako da se zaista nadam da će vam ovaj video služiti na puno razina. Prvo kao ispovijest prijatelja, kao ispovijest duše koja se usudila slobodno dijeliti svoje procese. Vjerujem da će vam donijeti mir, podršku. Sad postajem emocionalna. Emotivna. Da, uvijek sam emocionalna. Da će vam biti video kojem se zapravo možete vratiti više puta, onako da osjećate povezanost. Da kroz ovaj video zapravo slušajući ove neke stvari koje možda nisu još dio vašeg uvjerenja, ali osjećate da rezonirate s tim, da više puta slušajući zapravo dozvolite sebi da postane dio vas, da proširite svoje spoznajne kanale, svoju percepciju, svoje svjetonazore, svoje kanale osjećanja, energetske kanale. I naravno, nakon ovog videa onda ću uploadati ovu meditaciju. Tako da se jako radujem čuti kako vam je služila ta meditacija. I naravno, ono što me najviše raduje, osim kao onaj trenutni dojam, u smislu donijela mi je lakoću, donijela mi je nadu, vjeru ili tako nešto, voljela bi čuti sa vremenom, sa redovnim slušanjem i osjećanjem tih riječi i afirmacija, da podijelite svoje iskustvo kako se to odrazilo na polju osjećanja bezuvjetne ljubavi prema sebi, prema bližnjima, prema općenito ljudima, živim bićima, i kako vaši međuljudski odnosi izgledaju sada kada redovno primjenjujete tu meditaciju, kada slušate te afirmacije, kada možda slušajući te afirmacije zapišete sebi u pisanom obliku, kada ih zalijepite sebi na neko vidljivo mjesto, stavite na vision board ili na pozadinu mobitela, neku afirmaciju iz te meditacije koja će vas najviše dotaknuti, koja će vas najviše ispuniti onim osjećajem koji vam je potreban da vas podsjeti da ste ljubav i da ste neograničena ljubav i da ju možete bezuvjetno živjeti, pružati, davati. Ljubim vas, volim vas, hvala vam na svemu. Čujemo se.